Dobrodošli u serijal Nepoznata Slavonija. Danas vas vodimo na laganu off-road vožnju quadom kroz Srednju Posavinu. Pred nama je ruta duga oko 100 km, idealna za opuštenu vožnju, početnike i obitelji. Bez zahtjevnih planinskih uspona, ali s puno ravnice, šumskih putova, nasipa, makadama i lokalnih cesta koje prate Savu i rubove Lonjskog polja. Naša vožnja počinje u selu Gređani, a cilj nam je Krapje, jedno od polazišta za razgledavanje parka prirode Lonjsko polje. Već na izlazu iz sela skrećemo na makadamsku cestu i ulazimo u mirniji, prirodniji dio rute. Slijedi nekoliko kilometara vožnje kroz otvoren krajolik preko 2 betonska mosta, a zatim nastavljamo prema ušću Velikog Struga. Odande nas put vodi uz rijeku Savu, kroz pogranični pojas sve do sela Mlaka. Ovdje je važno voziti mirno i odgovorno. Nalazimo se u zaštićenom području, a treba paziti da bukom ne uznemiravamo domaće i divlje životinje. Budući da je riječ i o pograničnom prostoru, moguće je susresti migrante, osobe u prolazu. U tom slučaju najbolje je držati se na sigurnoj udaljenosti, ne zaustavljati se nepotrebno i ako je potrebno, obavijestiti hrvatsku policiju. Nastavak rute je jednostavan i ugodan. Put nas vodi prema Košutarici, zatim Jasenovcu i Drenovu Boku, sve do Krapja. Ondje možete pronaći suvenirnicu, kupiti ulaznice za park i razgledati galerijski prostor. Ugostiteljske ponude nema uvijek, pa je za hranu ili kavu dobro unaprijed provjeriti radno vrijeme ili planirati dolazak vikendom. Mi smo se na kraju vratili preko Novske, gdje je izbor za kratki odmor znatno bolji. Ako tražite mirnu, sigurnu i slikovitu off-road avanturu kroz Slavoniju, ruta kroz Srednju Posavinu izvrstan je izbor za jednodnevni izlet, fotografiranje prirode i upoznavanje autentične turističke ponude Slavonije i Posavine.